domaći božićni albumi za sve generacije. Na današnji dan objavljen Arsenov Čovjek kao ja. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju sjećanju što nikad neće proći. Osim što su mnogi naši glazbenici u svojoj karijeri snimili barem jednu božićnu pjesmu, neki za sebe imaju cijeli božićni album. Jedan od najpoznatijih albuma sigurno je onaj Krunoslava Kića Slabinca, Christmas with Kićo, iz 1984. Mi Osječani imamo sreću, Slavonci generalno, ali Osječani imamo sreću da se u našem gradu rodilo barem troje izuzetnih pjevača, dakle i Kićo, i Dado Topić, i Zlatko Pejaković, naravno i cijeli niz drugih velikih pjevača, neka se niko ne uvredi, ali kako ste njega spomenuli, apostrofirali i kako je to neko vrijeme koje je označilo i mene i moje odrastanje, onda moram reći da je tome tako. Nažalost, nema ga više, ali mislim da je za njega ostalo impozantno djelo, ne samo kao pjevača, nego kao vrhunskog skladatelja. Dakle, u Osijeku smo imali ljudi koji su stvarno jako veliki doprinos dali hrvatskoj glazbenoj sceni. Kićo je definitivno jedan od njih, a naravno svi smo učili od Branka Mihaljevića i pokojnog. Tiha noć, sveta noć, anđeli veseli, pjesmom slave kraj. Legenda i imao sam tu privilegiju da budemo i prijatelji i kolege, tako da je naravno neizbježan. Njegov Christmas album je bio prvi uopće do kojeg sam uopće mogao doći u ono vrijeme, jel? Kad je on bio, odvažio se zapravo i bio dovoljno hrabar da to napravi u ono vremena kad to nije baš bilo onako umiljeno. Jel? Pa slušali smo ga kod kuće, definitivno to je neki dio svih Božića onog iz djetinjstva i mislim da su to klasici. Stvarno ono, otpjevani na jedan prepoznatljiv način i ono, uvijek znaš da je to Kićo i nekako nosite to, tako da mislim da je to antologija božićnih albuma iz moga kraja, definitivno. Miris kolača kroz hodnik se šulja, a ispred kuće usnula je stup. A kad u jedne saonice će nebo loviti. I ovi poznati Osječani imaju božićne albume. Miroslav Škoro, Hrvatski Božić, snimio je 2015. godine s Ladaricama, dok je Mija Dimšić svoje Božićno jutro snimala samo dvije godine kasnije. Kad je u pitanju božićna glazbena ikonografija i stvaralaštvo, tu smo carevi. Dakle, ja mislim da mi smo kao narod koji ima najljepše božićne pjesme na svijetu i misao vodilja je u stvari bila upravo to, da snimim album božićnih pjesama isključivo sa pjesmama koje su ukorenjene u našem narodu. I od svih tih pjesama najviše, ako vam to zanima, koja mi se pjesma najviše sviđa je Tri kralja Jahahu. To mi je ono baš hit, favorit. Ja bi to pjevao cijele godine. Uvijek slušam božićne pjesme, vrlo rano krenem. Ove godine sam krenula baš od početka 12. mjeseca i onda mi nekako to bude doza da se zapravo izdovoljim jer ih jako volim. Znam da ih ljudi obično ili jako vole ili jako ne vole. Ja sam definitivno taj božićni tip. Samim tim zbog toga sam i snimila božićni album i ono, nisam se mogla uopće odlučiti koje pjesme ću odabrat na njemu. Tako da baš uživam u ovom periodu. Skoro će Božić, dođi mi još danas ovdje sve. Baš mi je drago da je malo obradila i neke poznate hitove i strane na hrvatskom jeziku, ali volim baš njenu Cimeti čaj, to mi je baš draga pjesma. Pa od zadnje vrijeme mi se jako sviđa božićni album od Mije Dimšić koja je snimila i zaista par autorskih pjesama i fenomenalnih obrada.
tako da evo, stvarno si od gušta nekad pustim i njezin božićni album. Ja sam slušao od Mije Dimšić, baš mi se dopao njen album, a neke druge sam ovako više površno, a njen sam ovo baš poslušao i baš mi se dopada cijeli album. Mislim da je to ona odlično odradila. Ja sam snimio jedan CD sa božićnim pjesmama u studiju Tonija Eterovića, u spratnju klavira i u spratnju saksofona. Tako da ovoga, imam jedan album takav, prekrasnih božićnih pjesama, a sa moje troje unuka ću ih pjevati pod borom ove godine. Božićne klasike objedinila je na albumu i naša sopranistica međunarodne karijere, Marija Vidović. I na tom albumu se nalazi 5 pjesama hrvatskih i ostale su onda neki najbolji i najpoznatiji svjetski božićni hitovi. Možda to subjektivno, ali sam čula iz raznih strana kad sam objavila album da su naše melodije, božićne melodije, nekako najljepše. Ali draga, život čeka, sad je čas. Hrvatski skladatelj, književnik, prevoditelj, pjesnik i kantautor Arsen Dedić svoj prvi album Čovjek kao ja objavio 26. prosinca 1969. godine. Osim što je ovaj album bio prvi album za Arsena, bio je i prvi kantautorski album u hrvatskoj glazbi. Označio je početak Arsenovog nevjerovatno kreativnog razdoblja, kao i novo poglavlje domaće glazbene scene. Naša ljubav sad se ruši, kao
Čovjek kao ja je ujedno i prva ploča koja je ostvarila zlatnu nakladu za Jugoton kao jedan od najprodavanijih albuma. Prodao se ukupno 60.000 primjeraka, naišavši na poprilično dobar odjek kod publike. Jer ono sve što znaš o meni, to je samo stara priča. Ti si jedan od mladića koje viđam svaki dan. Godine 2000. reizdanje ovog albuma nagrađeno je Porinom u kategoriji najbolji tematsko-povijesni album. Čovjek kao ja donosi retrospektivu njegovih najboljih pjesama iz 60. godina prošlog stoljeća, a njegova naslovnica čini dio kolekcije Muzeja suvremene umjetnosti u New Yorku. Nekog moraš, nekog moraš i da sanjaš. Nekog ljubiš i za njega život stvaraš. Neko mora, neko treba da te čeka, da ti piše iz daleka i da pisma tvoja prima sad.